Evo, ja se strašno pozdravljam, trebali smo imati konferenciju za medije, ali evo, s obzirom na okolnosti i na zahtjev kolega, vaših kolega, i ćemo je održati sada ovdje. Naime, Klub zastupnika Hrvatskih suverenista danas kreće sa prikupljanjem potpisa za pokretanje interpelacije o radu Vlade Republike Hrvatske, a vezano zbog nedovoljne zaštite građana od neopravdanog povećanja cijena prije i nakon uvođenja eura kao službene valute u Republici Hrvatskoj. Naime, svi smo svjesni činjenice da u zadnjih nekoliko mjeseci imamo drastičan rast cijena proizvoda i usluga koje možemo vrlo usko povezati sa ulaskom Hrvatske u eurozonu. Onaj prvi val poskupljenja se dogodio uoči samog dvojnog iskazivanja cijena kada su pojedini vršitelji usluga i određeni trgovački lanci već tada zaokruživali svoje cijene. Drugi val se dogodio tijekom jesenskih mjeseci zbog rekordne inflacije koja je najviša od kako je Domovinskog rata, trenutno čak 13,5%, i ovaj zadnji val se dogodio neposredno nakon ulaska u eurozonu, gdje je u svega nekoliko dana po, znači, službenim podacima Državnog inspektorata su brojne cijene proizvoda i usluga porasle od 5 do čak 50%. Smatramo da glavni odgovorni za ovakav neopravdan rast cijena su oni koji su trenutno na vlasti. To je Andrej Plenković, to je njegova vlada i njegovi ministri. To je bio njegov politički projekt. On je unatoč svim upozorenjima gurao Hrvatsku eurozonu. Mi smo u više navrata upozoravali da će se, nažalost, ovo dogoditi, da će doći do drastičnog poskupljenja roba i usluga. Niti jedna država europske eurozone nije ušla u eurozonu kada ima inflaciju od čak 13,5%. Niti jedna država. Smatramo da je uvođenje eura trebalo biti odgođeno, smatramo da se trebali građani pitati na referendumu i stoga krećemo u prikupljanje ovih potpisa. Ovom interpelacijom želimo vladu obvezati na sljedeće, a to je da ministar gospodarstva najmanje jednom mjesečno na plenarnoj sjednici Hrvatskog sabora izvijesti saborske zastupnike i širu javnost o tome što se poduzima za suzbijanje neopravdanog rasta cijena. Zatim želimo da se obveže Vlada Republike Hrvatske da 15 dana nakon usvajanja ove interpelacije podhitno objavi takozvane crne liste svih onih poslovnih subjekata za koje Državni inspektorat utvrdi da su neopravdano podizali cijene. I kao treće, obvezuje se Vlada Republike Hrvatske da za sve one poslovne subjekte koji su neopravdano podizali cijene se ukinu subvencije državne za 2023. godinu. Smatramo da je ovo minimum onoga što u ovom trenutku se mora napraviti. Do sada smo imali samo prijetnje vladajućih, niti jednu konkretnu mjeru što se tiče zaustavljanja rasta cijena i kažnjavanja onih koji, kako se danas voli reći, love u mutnome. No još jednom želimo dati do znanja da smatramo da je glavni odgovor za ovakav neopravdan rast cijena upravo premijer i njegovi ministri koji su srljali unatoč svim upozorenjima u doba najveće inflacije u eurozonu, i danas imamo ovo što imamo, pa imamo primjer jedne Poljske, njihovog premijera koji je prije 3 dana sazvao konferenciju za medije gdje je rekao da upravo zbog ovakvog sumanutog rasta cijena u Hrvatskoj Poljska neće ući u eurozonu, država koja ima 40 milijuna stanovnika i koja je financijski daleko jača od Republike Hrvatske. Bojimo se da će upravo zbog svega ovoga doći do drastičnog pada standarda hrvatskih građana, inflacija će vrlo vjerojatno otići preko 15% i to će izazvati, nažalost, još jedan val iseljavanja ljudi prema zapadnoeuropskim zemljama, a što znači totalni demografski potop Republike Hrvatske.